Evo, ja pozdravljam sve prisutne, s nekima sam se onako lično izdravio, nekima i nisam. S ove tačke gledišta drago mi je što smo u ovolikom broju prisutni na javnoj raspravi. Dobro je što svako ima nešto da kaže. Možda su nekad i nezgodna pitanja, ali trebamo biti spremni i za njih sami. Ove javne rasprave nemate u drugim općinama i gradovima, da znate. Pronađite bilo gdje da se vodi javna rasprava u Unsko-Sanskom kantonu, toga nemate. Nemate javne rasprave za budžet Unsko-Sanskog kantona, nemate javne rasprave za budžet federacije, nemate javne rasprave za budžet države. Mi smo najdemokratičnija općina, pa sigurno u Bosni i Hercegovini, i vrlo često znate nam sugerirati kako da radimo, odnosno da djelujemo kao ovom, kako su ranije rekli, nekom kompromisu. Međutim, ovdje postoji različita politička mišljenja, to je istina. Kada je u pitanju sam kompromis, da budem iskren, tu se radi o čistom bezobrazluku. Ja sam Amir Đogić, predsjednik kluba Laburista u općinskom vijeću Velika Kladuša. Ovdje sam od početka slušao i jako puno se spominjalo općinsko vijeće. Da, nažalost, vi ste svi u pravu. Nas je u općinskom vijeću 12, znači nije dovoljno da donosimo odluke i sve do sad što smo radili. Radili smo na način da smo sve podržavali. Bili smo redovni na svim sjednicama općinskog vijeća i podržali smo sve odluke. Bilo da se radi o odlukama koje se tiču svi u nas, bilo da se radi o nekim strateškim odlukama. I ovaj budžet koji danas imate, 27,5 miliona maraka, je dijelo našeg kandidata, našeg općinskog načelnika, gospodina Fikreta Abdića. Sama činjenica da je od 16. na ovam budžet uvećan za bliže skoro 15 miliona maraka, govori o svemu. I dobro su ovdje neki rekli, novca ima. Ovo sve što se izvršava se zahvaljujući odlukama općinskog načelnika. Za ove pojedine kodove vi morate znati da moraju biti odluke općinskog vijeća. Evo, preko godinu dana, ovdje smo od strane drugih vijećnika imali samo 8 bušenja, evo ove gore brave, 8 bušenja kancelarija. Ja sam to lično snimio onako da svi vide, da nisam snimio, niko mi nikad od vas ne bi vjerovao. Ali o tome se radi. Umjesto da smo na sjednicama općinskog vijeća i donosimo ključne odluke. Ono što je posebno interesantno, što ovdje politike su takve da od birača hoće da naprave otirače. A vi svi dobro znate šta su otirači. Koriste se jednokratno ili višekratno. I upravo oni koji su hodali po selima, pa su neki iznijeli, koji su to hodali, su jedno pričali na selima, a ovdje kada treba da glasaju, njih nema danas ovdje. Ni nema na sjednicama općinskog vijeća. Kako je moguće da neko nasjedne na to? Nemojte da vas u Velikoj Kladuši naprave otiračima. Mi smo dovoljno sami sebi u Velikoj Kladuši. Možemo samo uspjeti. Većinom jedne stranke i načelnika iz te stranke. Ja sam to ponovio više puta. A dovoljno nas je broj u Velikoj Kladuši da to tako ima. Mi danas u općinskom vijeću imamo preko 8 političkih subjekata. Kad kažem politički subjekat, i nezavisni vijećnik je politički subjekat. Imamo stranku koja je rekla odmah na startu, SDA, da ništa neće podržati. I stvarno su se toga i držali, ništa nisu ni podržali. I znate šta je kod njih problem? Što je svi 5 vijećnika na budžetu kantona i budžetu federacije. I oni sada, kada naše porodilje koje ne mogu primati naknadu zato što nije usvojen budžet, oni neće da ga podrže, oni primaju plaće sa kantona, sa federacije. I to je naš problem. I cijelo vrijeme mi ovdje imamo borbu između općine, odnosno interesa općine i interesa nekih viših nivoa vlasti, da ne kažem nekih centara moći. Pored SDA, tu je DNZ, tu je i famozni ovaj NES, koji da dvije ruke dođu ovdje glasati, mi bi sve ove puteve riješili. Ali jedno pričaju na terenu, a pitajte i za govornicom. Ja sam puno puta tražio da se poimenično, da vi svi čujete kako ko glasa. I vidite tamo, samo budu suzdržani ili su protiv. Imate i SDP, imate, kako mi volimo reći iz kluba, ove iz njihove stranke, i imate 3 nezavisna vijećnika. Svi oni znaju šta treba raditi Putin, šta treba raditi Biden, a samo ne znaju šta treba raditi u Velikoj Kladuši. Najbolje je biti Facebook političar, a najbolje ne doći
suočiti se ovdje i sa kritikama i sa svim tim. To je ono što mi imamo ovdje prisutno. Znači, nama odluka o privremenom finansiranju i nacrt ovaj budžeta je trebao biti usvojen 15.1. Jedini ko su ovdje bili su laboristi. A nas nema dovoljno. Ali riješit ćemo i to, evo, pred nama je za 6-7 mjeseci da riješimo taj problem. Budžet općine Velika Kladuša. Ovom progresijom kako raste, može doći i do 100 miliona maraka, ali nama treba politička saglasnost, nama treba politička stabilnost. Evo, vidjeli ste sami da Velika Kladuša ima izuzetnu financijsku stabilnost, da joj je potrebna politička stabilnost. Da ponovim, da imamo izuzetnu financijsku stabilnost. Politička stabilnost se postiže. Vi znate da preko 40.000 birača u Velikoj Kladuši bira 28 vijećnika. Ti 28 vijećnika kad izaberete, evo vidite, nema i danas, nema i na sjednicama vijeća, nema i tamo. Meni nikako nije jasno kako neko može za takve ljude ikako i da glasa. Ali nažalost, takvo nam je stanje kako jest. I od tih 40 i nešto hiljada, cirka 30 do 40% izađe na izbore, iz tih 30-40% crpi se ova volja, odnosno ovdje da mi raspravljamo o nekim, mogu reći, slobodno bezveznim stvarima, a to znači izvršenje budžeta. Ako je taj vijećnik za Veliku Kladušu, mi smo svi ovdje Kladuščani, on treba danas biti ovdje. S obzirom da sam predsjednik kluba i da sam unazad 4 godine svjedočio svim ovim problemima, kako sam predsjednik, htjeli su da me uvuku u razna ta politička blata. Tražili su od nas pare za ruke. To su ogromne cifre. Tražili da dođu biti prisutni. Cifre u 150 i više hiljada maraka, da znate. A onda, kada naravno znaju da nema od toga ništa, pa bolje ti 150.000 uložiti što se tiče ovih onkoloških bolesnika, kako je iznio predsjednik mjesne zajednice Šumatrac. Pa bolje da pomognemo tim ljudima. Međutim, pratite, svi su riješili svoje probleme. Svaki od njih na neki način je riješio svoj problem. Svaki od njih na neki način riješio svoj problem. To je vječni. Morate znati još jednu stvar. Godinu dana mi imamo ovdje, zahvaljujući odlukama općinskog načelnika, funkcioniše i organ uprave i ovaj javni sektor pod kontrolom općine. Svake godine da smo imali odluke vijeća, imali bi minimalno 5 miliona maraka investicije. Sad kada pretvorite u kilometre novac koji je dostupan za puteve, imate skoro 400 km puteva, znači novca ima za te puteve. Kada sam vidio ovaj kod, odnosno ovaj priliv koji je planiran sa viših nivoa 3 miliona maraka za potraživanje Grkomerca, vas ovdje ima jako puno koji ste pravni nasljednici, koji ste radili u toj firmi. To su mrvice koliko se duguje ovdje novca. To su mrvice. I sada prvi put, kad su jasni dokazi i konkretni napravljeni, ne dolazi se na vijeće. Ne dolazi se samo na vijeće zbog budžeta. Ne dolazi se da se blokiraju sva naša prava na potraživanje s viših nivoa. Samo svaki pojedinačni diončar preko 50 miliona maraka ima potraživanja iz budžeta federacije. Mi smo o tome ovdje pričali u januaru 2021. godine, kada smo 15 ruku usvojili zaključak i tražili isplatu tih sredstava za svaku pojedinačnu. Zamislite kada odjednom dođe 50 i nešto miliona maraka. Budite strpljivi. Zapamtite, Velika Kladuša treba političku stabilnost. Ovdje se jedva dva brata dogovore, a da ne kažem dvije stranke. I to je istina. Međutim, većina jedne stranke i načelnik iz te stranke, ovaj budžet će nam ovdje biti i preko 100 miliona maraka. Hvala vam.